A mi evo nastavljamo sa jednom zanimljivom akcijom. Članovi austrijskog Lions kluba i Lions kluba Vukovar dogovorili su s vukovarskim gradonačelnikom Ivanom Penavom početak velikog projekta koji nosi naziv Halo za pomoć. O čemu je zapravo riječ, reći će nam predsjednik Lions kluba Vukovar, gospodin Željko Đekić. Dobar vam dan. Dobar dan. Ili dobra večer, ne znam kako je vani u studiju. Pozdravim vas i vaše gledatelje televizije, Ninkovačke televizije. Radi se o jednom projektu Halo za pomoć. To je jedan inovativni projekt o izvan institucionalnoj brizi za starije i nemoćne osobe koje znači žive u samim obiteljima kojima je potrebna pomoć. Lions klub je prepoznao taj projekt koji je dosta razvijen u razvijenim zemljama Europske unije. Nabavili smo 14 tih pametnih telefona koje će biti preko odjela za socijalnu skrb i Centra za socijalnu skrb u Vukovaru donirane osobama u potrebi, znači osobama koje žive same i kojima je potreban taj oblik pomoći. Da se zapravo mogu što brže doći nazvati ukoliko im je nešto potrebno. Da. Jučer smo imali prijem kod našeg gradonačelnika gospodina Penave, Ivana Penave, koji je sa oduševljenjem prihvatio ovaj projekt i to je jedan oblik skrbi i brige za stare i nemoćne osobe gdje ćemo mi putem tih pametnih telefona osobe kojima je potrebna pomoć podijeliti te telefone putem pilot projekta. Znači telefoni će biti donirani tim osobama i te osobe će imati mogućnost 24-satnog dnevno ili 365 dana u godini da pozovu call centar. Call centar će biti u centru Primum u Vukovaru gdje će se oni na svaki taj poziv svakog toga klijenta, korisnika moći da se javi i bit će mu pružena pomoć zavisno u potrebi kako treba pomoć. Sad što se tiče samih pametnih telefona, ja moram postaviti pitanje hoće li biti nekakva pomoć, odnosno upute ipak starije osobe neke trebaju uputiti u korištenje takvih telefona? Vidite, prilikom predaje tih uređaja normalno treba izvršiti edukaciju tih korisnika. Znači na koji način se upotrebljava taj telefon, kad zovu, koju vrstu pomoći treba. Kad dobiju call centar, kad stupi s njima u kontakt, onda će se vidjeti koja vrsta pomoći treba. No međutim, često tim osobama je potrebna jedna vrsta psihološke pomoći. Jer znamo da u današnje vrijeme, nažalost u Vukovaru i većini gradova u Hrvatskoj, mladi ljudi iz ekonomskih razloga napuštaju Hrvatsku iz ekonomskih, znači odlaze za poslom. Stariji ljudi ostaju sami u svojim kućama i na neki način to je jedan oblik da se spriječi odlazak u te domove i institucije, da što više ostane u svojim domovima, da se osjećaju sigurnije, jer znamo da je najbolje kod svoje kuće. Ovo je, čini mi se, vaša prva akcija usmjerena na stare i nemoćne u gradu Vukovaru, no osim nje imali ste i brojnih drugih akcija. Sjetimo se Aleje, možemo malo i o tome evo kao zadnje čini. Ja ću vas ispraviti malo, ovo nije prva akcija, mi smo već u Domu za stare i nemoćne osobe u gradu Vukovaru posadili u sklopu akcije Lionsa 60 ruža u njihovom atriju, da uljepšamo njihov životni prostor. To je bilo na samom početku rada Lions kluba u travnju mjesecu prošle godine. A ova zadnja akcija gdje ste nas vi popratili, da vam se zahvaljujem, to je Aleja Lionsa. To je jedan projekt u kojem smo uspjeli da angažiramo 54 Lions kluba iz našeg distrikta 126 Hrvatska, gdje smo posadili 258 lipa na novoj šetnici u gradu Vukovaru, na što smo ponosni. Ponosni smo na to da smo uspjeli da angažiramo toliki broj klubova. Mislim da je to najveći broj klubova koji je sudjelovao u jednoj akciji Lionsa od osnutka, od 1991. kad je osnovan prvi Lions klub u Hrvatskoj. Također smo uspjeli da u projekt angažiramo i vukovarske srednjoškolce, ekološke tehničare iz srednje škole Nikola Tesla i vukovarske gimnazijalce koji su nam tu pomogli i željeli smo njih na neki način da uključimo u tu i da se i oni brinu o tim sadnicama. U principu to će njihov i danas sutra biti njihov posao. Evo, prije emisije razgovarali smo zapravo o svim tim akcijama koje imate. Spomenuli smo i mlade.
Vi ste pripremali, da tako kažemo, određena putovanja za mlade. O čemu je tu zapravo riječ? A u okviru Lions organizacije u Hrvatskoj znači postoje jedan projekt razmjena mladeži i kamp. U okviru toga projekta znači mlade osobe, znači učenici, srednjoškolci i studenti mogu putem Lions kluba sponzora putovati u razne kampove i host obitelji diljem svijeta. Znači dovoljno je da se prijave u Lions klubove. Mi imamo točno podatke koje zemlje pružaju mogućnost odlaska i smještaja u te kampove, host obitelji. Evo igrom slučaja jedna studentica iz Vukovara je bila u Japanu 20 dana i to je jedan fenomenalan događaj koji se bio nešto koje je promijenio njezino viđenje o životu, o svijetu i nešto fenomenalno. Dakle, akcija je bilo zanimljivih. Evo, ako želite još nešto izdvojiti, imamo još toliko vremena. A naravno, zanimaju nas i planovi. Vjerujem da ćete nastaviti sa humanitarnim akcijama, iako je, kažem, evo i ovaj projekt Halo za pomoć u svom početku. Ovaj projekt to je jedan inovativni oblik znači, koji se nadamo da će zaživjeti. Također mi kao Lions 2017. godine slavimo 100 godina. Lionsi su osnovani kao vitezovi slijepih prije 100 godina i imali smo povodom Međunarodnog dana bijeloga štapa humanitarni turnir u Pikadu za slijepe osobe u Vukovaru gdje smo imali međunarodni, gdje su sudjelovale ekipe iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Znači vodimo brigu i o slijepim osobama, znači i s njima surađujemo, znači s ovom udrugom Vukovarsko-srijemske županije, odnosno podružnicom u Vukovaru imamo dobru suradnju. Imamo suradnju sa vukovarskim srednjim školama, imamo suradnju sa Lions klubovima naše zone 2, gdje je i Lions klub Vinkovci i 3 Lions kluba iz Osijeka. Znači, u principu služimo lokalnoj zajednici kroz volonterski rad, znači najviše dajemo sebe kroz humanitarni rad i nadam se u budućnosti da ćemo imati što više akcija. Neke sljedeće akcije već koje planiramo u veljači je jedna humanitarna izložba eminentnih slikara iz Zagreba i prezentacija ovoga programa gospođa Barbara Milčić, koja je predsjednik toga povjerenstva za razmjenu mladeži i kamp. Ona će održavati jedno edukativno predavanje u Vukovarskoj gimnaziji gdje ćemo pozvati vukovarske gimnazijalce i ostale srednjoškolce i studente sa Vukovarskog veleučilišta da im prezentiramo taj program i da se normalno kao želi može da putuje u zemlje svijeta. Odlično. Naravno, na kraju emisije ja moram reći sve dok je to tako i dok služite lokalnoj zajednici, dok se bavite humanitarnim akcijama, pratit će vas i Vinkovačka televizija. Ja bih se ovom prilikom zahvalio Vinkovačkoj televiziji koja nas stvarno prati i ovom prigodom bih uručio jednu zahvalnicu za vaš doprinos u suradnji. Evo, hvala vam lijepa. Ja ću evo i prikazati, zamoliti kolegu da vidi da evo i naš trud se ponekad prepozna. I jednu zastavicu Lions kluba. Evo ovako ćemo staviti. Pozdravim vaše gledatelje, gdje pozdravim ove Lionse ovdje u Vukovaru i diljem naše Hrvatske, diljem distrikta 126 i nadam se u budućoj suradnji da će nas Vinkovačka televizija popratiti i ja vam se najsrdačnije zahvaljujem. Evo, hvala i vama na dolasku u emisiju Tu oko nas. Hvala vam. Dragi naši gledatelji, bilo je ovo sve, a vi naravno ostanite uz program Vinkovačke televizije. Lijep vam pozdrav.